Moram te to pitati, o smrti tvoga muža nema trača kojeg nismo čuli. Umro je na drugoj, bio je na masaži, uopće nisu bili u nekakvoj vezi, uopće nisu bili u braku. Naravno, forumaši imaju sve za reći. Tvoj odgovor mi je fantastičan jer ti uopće ne skrivaš da si sve te tračeve i čula. Dapače, govoriš da te nijedan trač ne bi iznenadio jer je već i ta istina bila, kako si rekla, bizarna. Nisi rekla bizarna? Jesam. Jesi rekla bizarna? Da, jesam. Istina je da je, istina je bizarna. Pa je. Želiš nam reći tu istinu? Pa manje više sve što je napisano je istini. To ti iznenadilo? Pa je. Bili ste vjerni inače jedan drugom ili? Pa ja jesam. A nisi pretpostavila da je on nevjeran? Ne. Znači bio je na masaži? Po obdukcijskom nalazu... Da, bila je prisutna jedna ženska osoba.